Ne kaže se bez razloga kako su domaći obrtnici jedna od najžilavijih kategorija gospodarstva u uvjetima krize i inflacije. Poseban je izazov bio zadržati poslovanje, a uz sve s početkom 2023. stigao je i euro na koji se trebalo prilagoditi, kažu u Obrtničkoj komori grada Osijeka. Obrtnici su u pravilu najagilniji u cijeloj priči, to su relativno mali sustavi koji se vrlo brzo prilagođavaju svim promjenama i izazovima na tržištu, pa je to bilo tako i sa eurom. Vrlo brzo smo ga usvojili. Određeni rast cijena, izazovi, nesrazmjer u cijeni rada i cijeni materijala s kojima se radi, vrlo brzo se posložio. I evo sam pokazatelj od 2800 sa koliko smo obrta počeli pod područjem koje Udruženje obrtnika Osijek zastupa i pokriva na početku godine, sa jučerašnjim datumom broj nam je 3129, što bilježi dakle rast od nepunih 12% koji je najveći u Republici Hrvatskoj. Više od 300 novih obrta u godinu dana samo u Osijeku pokazatelj je da taj model poslovanja i osiguravanja egzistencije funkcionira, tvrde u Obrtničkoj komori, uz poruku kako će kao institucija i nadalje biti na usluzi svojim članovima. Upravo tu vidim naš zadatak, a to je pružiti dobru potporu koja je mnogostrana, od suradnje sa školama, dakle popularizacije obrtničkih zanimanja za koje mladi uistinu vrlo brzo prepoznaju da ima prostora i mogu se prepoznati upravo u tim zanimanjima. To su poslovi od kojih se uistinu može imati dobru egzistenciju, uspješno napredovati. Pa onda do sajmova u sklopu kojih, osim što su oni nacionalni i međunarodni, naši obrtnici mogu ponuditi na tržištu i biti prepoznati kao pružatelji usluga, proizvoda. Dakle, možemo i povezivati obrtnike između sebe, što je također jedan izuzetno važan aspekt. U tom smislu iz komore najavljuju kako će Osijek uskoro dobiti još jednu zanimljivu sajamsku manifestaciju vezanu za industriju ljepote. Što se tiče samoga rasta broja obrta po sektorima, IT više nije u prednosti koju je, kažu u Obrtničkoj komori, bilježio proteklih godina. Čini mi se da kroz 23. je gotovo svuda bilježen jednak rast. Od ceha ugostitelja, prijevoznika, građevine, uslužnih djelatnosti, intelektualnih djelatnosti, evo, mog sektora ljepote. Dakle, svuda je taj rast nekako ujednačen, što nas uistinu veseli i, kažem, obvezuje na određene aktivnosti koje će nam omogućiti, odnosno obrtnicima omogućiti da u nama nađu dobrog partnera i da zapravo dobiju sav onaj suport koji je izuzetno važan. Od 2024. godine obrtnici imaju velika očekivanja, ukoliko je, kažu, 2023. bila jedna zdrava konsolidacija redova, u 2024. bi razvoj i napredak tek trebao doći do punoga izražaja.